Poštovani gledatelji, dobar večer. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Evo što smo vam za danas izdvojili. Predstavnik stanara zgrade Iva Vojnovića 48/50 odgovorio na Vlahušićevu izjavu o spornom zemljištu. Lijepo je živjeti u škatolici za sne. Međutim, život piše neka druga pravila, pogotovo Ustav i Zakon Republike Hrvatske, a on kao nositelj izvršne vlasti je dužan ga poštovati. Od 2002. u Dubrovačkoj bolnici je omogućen 24-satni boravak roditelja s djecom. Za ove koji ostaje, nitko više ne plaća ništa, ali to ne uključuje obroke. Uslijed nepažnje pri spaljivanju korova izgorjelo 400 metara trave i niskog raslinja. Nakon našeg jučerašnjeg priloga o sporu stanara investitora u naselju Peyton, predstavnik suvlasnika Denis Kurčan demantirao izjavu gradonačelnika Vlahušića. Denis Kurčan, predstavnik stanara koji su jučer spriječili početak radova ispred svoje zgrade, opovrgnuo je izjavu Vlahušića koji tvrdi da je odluku o dodjeli zemljišta braniteljima Ivu Banoviću i Ivici Buterinu donijelo gradsko vijeće. Nažalost, gospodar Vlahušić je obmanuo javnost izjavivši da se stanari bune u Peytonu zbog činjenice da će sporna gradnja ugroziti kvalitetu življenja u naselju Peyton. To nije istina. Problem u Peytonu je pitanje vlasništva. Pitanje vlasništva, imovinski spor koji smo mi pokrenuli protiv grada Dubrovnika. Još 2012. godine, dakle prije nego što su dvojica branitelja Ivica Buterin i Ivo Banović dobili to zemljište vlasništvo strane grada. Kurčan tvrdi da je grad bio upozoren na činjenicu da se zgrada nalazi na dijelu zemljišta gdje se vodi imovinsko-pravni spor. Podsjetimo, kako kaže Kurčan, priča započinje za vrijeme mandata bivše gradonačelnice Dubravke Šuice. Naravno, Šuica nije isto mogla predložiti, dati zapravo sporno zemljište za stambeno zbrinjavanje, budući da se isto nalazi naše, činjenica je da se naša zgrada nalazi na ovom zemljištu. Međutim, u tom ugovoru ona je stavila jednu klauzulu koja se spominje više članaka, rok od godine dana. Postavlja se pitanje zašto stvarno njih dvojica jedini imaju od svih branitelja tu klauzulu. Ugovorom koji predstavnik stanara spominje, predviđeno je raskidanje istog ukoliko se u roku od godine dana ne dobiju svi akti za građenje. Gradonačelnika Vlahušića Kurčan proziva zbog potpisivanja dodataka tom ugovoru. Također navodi da je gradonačelnik propustio navesti svoje sudjelovanje u odluci gradskog vijeća. Opće poznata činjenica je dubrovačkoj javnosti da za svaku odluku gradskog vijeća postoji predlagatelj i obrazlagatelj. Pa evo, postavljamo javno pitanje gospodinu Vlahušiću, ko je predložio i ko je obrazlagao tu odluku na gradskom vijeću. Koliko je nama poznato, a gledali smo prijenos uživo, to je bio gospodin Vlahušić. Spor se nastavlja sve dok se stanari ne izbore za svoja prava, kazao je Kurčan. Mi ne očekujemo od suda ništa. Očekujemo da pravna država odradi svoj dio posla. Da utvrdi da li je zakon prekršen, koga je prekršio i da krivica kazni. To svakako nismo mi koji ovdje živimo mirno, mirnim suživotom 45 godina kako je zgrada sagrađena. A dvojica branitelja su dobili to zemljište u vlasništvo tek u zadnje dvije godine. Pa postavljamo se pitanje kako možemo i mi i oni imati zakonske papire. Predstavnik suvlasnika zgrade u Peytonu dao nam je na uvid svu dokumentaciju koja dokazuje da je zgrada legalno građena na spornoj čestici zemlje. Temeljna je greška, kaže Kurčan, to što je izlaz iz skloništa u katastarskom planu definiran kao kanalizacija, čime se zakonska regulativa mijenja. Iz ureda gradonačelnika za sutra je najavljeno očitovanje medijima. Pokrenuta je peticija kojom se na razini čitave Hrvatske prikupljaju potpisi građana za podršku roditeljima koji od bolnice zahtijevaju dozvolu boravka s djecom na cjelodnevnom liječenju. Slijedi prilog. U Dubrovačkoj bolnici navedena praksa postoji već dugi niz godina. Akcija je započela davne 1999. na inicijativu pedijatara i medicinskih sestara. To je bio projekt za humanizaciju bolničkog liječenja djece u cijelosti i jedna od ideja bila je i boravak roditelja uz djecu, odnosno sudjelovanje roditelja u liječenju djece, pa sukladno tome i njihov boravak tijekom cijelog dana. Kroz 15 godina puno se toga promijenilo i nadopunjavalo. U početku su roditelji mogli samo sjediti do svoje djece, dok sada postoje posebne fotelje na razvlačenje. Koliko im znači cjelodnevni boravak, rekli su nam sami roditelji. Puno mi znači što sam u svoje dijete, više mu pruži
i nježnosti i svega, ovo više brige i tako. Znači nam puno, jer smo čak bili na klinici u Zagrebu, u Rebru, gdje nisam mogla biti s djetetom, znači morala sam ga ostavljati u 7 sati na večer. Doktorica Radonić smatra kako boravak roditelja s djecom prema raznim istraživanjima ukazuje na brži oporavak mališana, što su mame i potvrdile. Puno brži oporavak nego što nam je bio, na primjer, na klinici na Rebru. Mislim da jeste. Ona osjeća moju prisutnost i odmah je drugačija. Zašto cjelodnevni boravak roditelja do sada nije uveden u ostale bolnice u Hrvatskoj, Radonić nam nije mogla u potpunosti objasniti, ali pretpostavlja kako glavni razlog veličina pedijatrijskih odjela. Dobrim dijelom je to prostor, jer kažem, cijela ideja nije potakla od roditelja, nego je potakla baš od liječnika i medicinskih sestara. I želim to naglasiti, da sad su se nakon 15 godina roditelji pokrenuli i to zahtijevaju. I naravno da je to jako dobro imati potporu liječnika, imati poticaj roditelja da se stvari mijenjaju, jer su to male sobe po troje, četvero, petoro teško bolesne djece i jednostavno nemate prostora. Dubrovačka bolnica zajedno s udrugom Zajedno do zdravlja i gradom Dubrovnikom prikupila je novce za kupnju stana u Zagrebu, u kojem besplatan smještaj mogu dobiti svi roditelji djece kojoj je potreban nastavak liječenja. I danas smo za vas pripremili blok kratkih vijesti. Dubrovačko-neretvanska županija osigurala je financiranje dodatnih 10 pomoćnika u nastavi za učenike s teškoćama u redovnim školama. Uz postojećih 46 škole su iskazale neophodnu potrebu za dodatnim pomoćnicima koji će biti raspoređeni po školama diljem županije. Projekt financiraju Hrvatski zavod za zapošljavanje, jedinice lokalne samouprave i županija. Od 1. siječnja svaka tvrtka u Hrvatskoj, pa i ona privatna s najmanje 20 djelatnika, mora zaposliti 2-4% ovisno djelatnosti kojom se bave osoba s invaliditetom na ukupni broj zaposlenih. Oni koji se ogluše o zakonu morat će plaćati takozvani kazneni porez, trećinu minimalne plaće po nezaposlenom radniku s invaliditetom svaki mjesec, što je oko 900 kuna mjesečno. Na sjednici Vlade Republike Hrvatske data je suglasnost na donošenje obavijesti o namjeri davanja koncesije i dodjeli koncesije na pomorskom dobru u svrhu izgradnje gospodarskog korištenja plaže radi realizacije turističkog razvoja projekta Kupari. Prijedlog o davanju suglasnosti upućuje se Hrvatskom saboru kako bi se obvezujući krug natječaja za Kupare mogao raspisati za koncesijsko razdoblje od 99 godina. Uredili smo dokumentaciju i vlasničko-pravne odnose za Kupare. Sada se može ići u realizaciju. Riječ o investiciji od nekoliko stotina milijuna eura, zahvaljujući koje će se zaposliti veliki broj ljudi, izjavio je predsjednik Vlade Zoran Milanović. Županijska uprava za ceste utrošila je preko 27 milijuna kuna na realizaciju projekata na redovnom i izvanrednom održavanju županijskih i lokalnih cesta u 2014. Ravnatelj ŽUC-a Nikša Konjevod iskazao je nadu da su svi stanovnici Dubrovačko-neretvanske županije zadovoljni unapređenjem cestovne infrastrukture. Uz projekte redovnog održavanja županijskih i lokalnih cesta, ŽUC je u izvanredno održavanje uložio gotovo 9 milijuna kuna i to na rekonstrukciju spoja na magistralu u Rogotinu te na rekonstrukciju raskrižja na ulazu u Korčulu. Projekcija eksperimentalno-dokumentarnog filma Preuzmimo Benčić nastala u suradnji sa 67 djeci izvođača iz Rijeke održala se sinoć u kinodvorani Vizija. Dijelom dokumentarac, dijelom fikcija, ovaj film prati aktivnosti i razmišljanja djece tijekom 6 tjedana za vrijeme kojih su djeca zaposjela zgrade bivše tvornice Rikard Benčić u Rijeci. Projekcija je dio programa Urbanistička početnica koji se bavi edukacijom svih skupina ljudi. Prije to bio projekt koji smo radili zajedno Art Radionica Lazaret iz Dubrovnika i Platforma 981 iz Splita, a prošle godine smo taj projekt podigli na nacionalnu razinu u kojoj sudjeluje 5 organizacija iz Hrvatske. Edukacija ovisi o temi predavača koje obuhvaćaju različita područja, a odvija se kroz interaktivne formate poput radionica, razgovora i igara. Drugo što smo učili zadnje je bila ova upotreba GIS-a, to je geografski informacijski sustav, to je jedna web platforma, odnosno jedan softver na pomoću kojeg mogu građani isto sudjelovati u svim tipovima mapiranja ili nekakvi graditi neke svoje karte ili vidjeti neke zanimljive stvari, označavati stvari u prostoru.
Podići svijest mladih o urbanizmu prostora glavni je cilj ovakvih edukativnih radionica koje se uglavnom odvijaju tijekom školske godine. Ušli smo u njihov kurikulum, tako da u stvari imamo učenike koji redovno polaze te radionice i u stvari neke od njih je čak ponukalo da studiraju arhitekturu i time se bave. Film Preuzmimo Benčić, namijenjen kako odraslima, tako i djeci, riječima i pokretom promišlja politiku, povijesti, budućnost lokaliteta i odnos rada, umjetnosti i igre, a većina dijaloga i pokreta nastala su improvizacijom samih izvođača. Mislim da rad s djecom, ali i s odraslima je vrlo važan kako bi se razmotrile socijalne problematike. Nadam se da djeca ovdje razumiju kako mogu biti važan dio u socijalnom i političkom odlučivanju u vlastitom gradu. Fokus djelovanja urbanističke početnice je na edukaciji nestručne javnosti, to jest one javnosti koja svakodnevno koristi prostor, ali se profesionalno ne bavi njegovom organizacijom i planiranjem. Humanitarna i mirotvorna udruga Deša započela je s provedbom projekta Prostorno planiranje za građane kojeg financira Europska unija. Kako bi se pridonijelo jačanju dijaloga i sudioničke demokracije među organizacijama civilnog društva, javnosti i lokalne vlasti u pripremi i razvoju prostornih planova, napravljen je projekt za građane koji bi im trebao olakšati uvid u prostorne planove. Organizacije civilnog društva su sve udruge, građani i neformalne inicijative građana, ali radi se o tome da zapravo želimo uspostaviti neki dijalog između građana i jedinica lokalne samouprave, a organizacije civilnog društva su upravo posrednici između njih. Vrijednost projekta iznosi 625.000 kuna. Središnja agencija za financiranje i ugovaranje programa je Europska unija. Ono što je glavna aktivnost je uspostava Urban Planning portala, koji bi služio kao edukativna, informativna i interaktivna karta koja bi uspostavila neki dijalog među javnosti, OECD-ima i lokalne samouprave. Uz uspostavljanje Urban Planning portala kroz 12 mjeseci provedbe projekta organizirat će se i brojne radionice. Podržat ćemo nekoliko predavanja o zakonodavnom okviru što se tiče prostornih planova i pravu na pristup informacijama. Zatim o prostornim planovima i sudjelovanju javnosti, znači na kojoj razini plana, u kojem slučaju se građani mogu javiti na javne rasprave. Projekt se provodi u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, Zagrebačkoj i gradu Zagrebu s ciljem da se građanima olakša pregledavanje prostornih planova i ostvari mogućnost kontinuiranog slanja zahtjeva, primjedbi i prijedloga za određeno područje. Tijekom jutra došlo je do požara u Novoj Mokošici. Na teren su izašli dubrovački vatrogasci sa 3 vozila, a vatra je u potpunosti izgašena do 10 sati i 30 minuta. Izgorjela je površina od 400 metara kvadratnih. Uzrok je javlju vatrogasci nepažnja kod spaljivanja korova. S obzirom na minimalne posljedice jutrošnjeg slučaja, vrijedi napomenuti kako je bitno voditi računa o vremenskim uvjetima kod paljenja trave i niskog raslinja kako bi se izbjegla veća šteta. Na redu je vremenska prognoza. U Hrvatskoj će sutra prevladavati djelomice sunčano i iznad prosječno toplo. Poslije podne u zapadnim predjelima porast na oblake, a do kraja dana malo kiše može pasti u Istri i na širem riječkom području. Puhat će umjereni jak u Gorju i na sjeverozapadu zemlje i vrlo jak jugozapadnjak. Na Jadranju jako, krajem dana i vrlo jako jugo. U našoj županiji sutra će prevladavati malo oblačno, danju sunčano, uz slabu do umjerenu buru koja će u poslijepodnevnim satima okrenuti na jugo. Temperatura će se kretati od jutarnjih 6 do poslijepodnevnih 14 stupnjeva Celzijevih. U Dubrovniku će tijekom jutra biti vedro i sunčano, dok će se u poslijepodnevnim satima naoblačiti. Prosječna dnevna temperatura kretat će se oko 13 stupnjeva Celzijevih. U gradu će narednih dana doći do pogoršanja vremenskih uvjeta, pa će prevladavati oblačno uz umjerenu količinu kiše i slab do umjeren zapadnjak.
Povremena sunčana razdoblja očekuju se tek početkom novog tjedna. Najviša dnevna temperatura iznosi 14 stupnjeva Celzijevih. Vremenske prilike u petak će obilježiti ponajprije južina, zbog koje će biometeorološke prilike biti razmjerno nepovoljne. Kod osjetljivih ljudi mogu se javljati razdražljivost, manjak energije i koncentracije, a nerijetko i neugodna glavobolja. Pojačanih tegoba mogu imati i kronični bolesnici. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti i srdačan pozdrav.